Župa Blažene djevice Marije Anđeoske na istoku Zagreba, gdje se spajaju prigradska naselja Sesvetska Sopnica i Sedmi Retkovec, utemeljena odlukom blage uspomene kardinala Franje Kuharića 1991. danas prepoznaje radost zbog prostranosti, ne samo crkve, nego i arboretuma Svetoga Franje, gdje je nedavno zasađeno 250 stabala. U ovom specifičnom vremenu krize moram reći da od župe do župe mi zapravo moramo tražiti način kako omogućiti vjernicima ono što im je najvažnije. Dakle, mi kršćani od početka, od crkve skupljamo se na euharistijskim slavljama, važno nam je zajedništvo, blizina, važno nam je da zajednički osluškujemo riječ Božju i upravo u vremenu lockdowna osjetili smo kako je teško biti odijeljen od stola riječi i tijela Kristova. Stoga, evo, sretni smo da smo i u ovoj krizi našli ponovo način da okupljamo zajednicu vjernika. U ovoj župi je to puno zgodnije, mi nismo velika župna zajednica, imamo veliku crkvu, imamo ogromno dvorište, jedan dio vjernika ulazi u crkvu, drugi ostaju vani i držeći se svih tih normi koje nam je propisao Hrvatski zavod za javno zdravstvo uspijevamo ljudima ponuditi ono što im je potrebno. A to je u vrijeme bolesti, u vrijeme kriza, u vrijeme egzistencijalnih kriza utjehu. A za nas kršćane nema utjehe doli riječ i tijelo Kristovo. Stoga se, evo, pokušavamo i kroz Caritas, kroz djelovanje Kruha Svetog Ante u ovoj župi brinuti za one koji su u potrebi, biti im negdje blizu. Kroz razne aplikacije preko Zooma pokušavamo djelovati i raditi s mladima. Imamo i vjeronauk za prvopričesnike. Još uvijek u našoj crkvi na neki način sve funkcionira jer nam ovaj prostor omogućuje takvu stvarnost. Vjerujem da je i u drugim zagrebačkim crkvama poslije potresa osobito jako teško organizirati ovo sve što mi možemo danas ovdje ponuditi, a možemo i više jer u ovoj župi djeluju 3 Franjevca provincije Bosne Srebrene, tako da možemo imati više misa sa manjim brojem vjernika. Franjevci provincije Bosne Srebrene dobro razumiju mentalitet i uvažavaju običaje puka koji je ovamo doselio iz svih krajeva Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Vojvodine i Anjeva. Svi su veli župnik i gvardijan na svome. Pa na tragu druge sinode Zagrebačke nadbiskupije mi smo zapravo i pokušali i pokušavamo vratiti ono što bi bilo bit kršćanskog života, a to je osnažiti obiteljske crkve. Negdje upravo danas trebaju nam roditelji koji će više sudjelovati u odgoju, tako i kršćanskom odgoju svoje djece. Naravno, trebaju nam i autentični svećenici koji će usprkos svojim slabostima, usprkos svojim padovima uspijevati svjedočiti ono što navještaju. Dakle, i sami moraju najprije poznavati ono što navještaju, onda to pokušati približiti ljudima, a onda svojim životom posvjedočiti da to žive. Ukoliko to budemo radili, mi zapravo i u ovom vremenu krize možemo najbolje svjedočiti svoje kršćansko poslanje na taj način ljudima koji se nas susreću posvjedoči da smo Kristovi. Vjernici Sesvetske Sopnice, njih oko 4000, koji su se do prije više od 10 godina okupljali u crkvi svih svetih u Sesvetama i Svetoga Pavla u Retkovcu, danas rado zastaju pred vitrajem navještenja Gospodnjeg autora Đure Sedera. Ključno je da crkva zapravo je aktivna u svom poslanju, da ne stojimo po strani. Mi moramo u svojim župnim zajednicama, pa onda i na razini naših provincija, pa onda na razini same biskupija negdje više sudjelovati u tom javnom životu, iskomunicirati što bi moglo proći i koje bi eventualno službe koje mi imamo i u ovo vrijeme pridržavajući se svih odredbi Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo mogle opstati. Jer budite uvjereni, ovo vrijeme krize, ako ne budemo znali ponuditi od sebe sve ono što ovom današnjem čovjeku treba, neće biti samo vrijeme egzistencijalne krize, nego evo i psiholozi progovaraju o tome kako ovo urušava zdravlje svakog čovjeka. Jer smo se otuđili, jedni smo drugima daleki, neki su došli do te mjere da razmišljaju da svoje kršćanstvo mogu konzumirati kroz platforme, preko Zooma,
I takvi ljudi neće onda moći osjetiti potrebu čovjeka, potrebu bližnjega. Mi želimo da onaj koji sebe zove kršćanom zapravo aktivno sudjeluje u životu župne zajednice, da bi bio potpora čovjeku u potrebi. A danas više nego ikad možda trebamo ne Caritas kao takav, nego lijepu riječ, osmijeh, podršku, blizinu, toplinu, a to je bit kršćanskog života danas u svijetu.